stvaranja za djecu. Halo djecu, znate li koliko se bića postoji na svijetu? Sve ono prekrasne životinje, svi toliko različiti jedni od drugih. Nosorog, slonovi, jeverice, začevi, sove, mačići, kućići, ili biljke koje pokrivaju zemlju, ogromne zelene šume, šareno cvijeće, ruže, tratinčice, makovi. Volimo gledati njihove jedinstvene boje, oblike i uživati u njihovom mirisu. Slatke trešnje i zreli crveni paradajz. Mnogo drugo voće, to su odista predivni blagoslovi. Postoji još ljepota na svijetu osim biljaka i životinja koji žive u kopnu. Duboko plavo more koje pokriva toliko zemlje je skriveni svijet čuda. Bezbroj stvorenja, od šarene klaun ribe do ostrige, od rakova do korala, svi oni naseljavaju ovaj predivni svijet. Dakle, u svjetlu ovakvog reda, ravnoteže i ljepote koje vidimo u prirodi, moramo se upitati nešto vrlo važno. Kako je nastalo toliko mnogo različitih vrsta života? Kako su nastale planine, rijeke i more? Zašto priroda ima takvu ravnotežu i red? Od koga životinje uče kako preživjeti? Gdje je drveće naučilo kako proizvesti tako ukusne plodove? A mi koji vidimo i znamo sve ove stvari, kako smo mi postali? Ljudima se obično nude dva različita objašnjenja za ovo sve. Neki tvrde da je sve na svijetu nastalo samo od sebe i slučajno. Ovo gledište je poznato kao teorija evolucije. Otac ove teorije je bio čovjek po imenu Charles Darwin koji je živio prije 150 godina. Mnogi mislioci i naučnici protive se ovoj teoriji i smatraju da red u svijetu i u živim bićima se nije mogao dogoditi sam po sebi, već da je to red svemoćnog stvoritelja. A ovaj svemoćni stvoritelj je Bog. To je ispravan odgovor. Jer sva živa bića u prirodi sa svim svojim kompleksnim strukturama dokazuju postojanje stvoritelja. Pogledajmo jedan primjer da bismo vidjeli zašto. Hajde,
Idemo malo prošetati po plaži. More je bilo malo nemirno jutros, ali to sada više nije. Vi znate kad valovi udaraju u obalu, oni guraju zrna pijeska i šljunka te se tako formiraju nanosi i udubine. No postoji nešto drugo na ovoj plaži. Znate li šta je to? Kula od pijeska. Samo pogledajte kako je ovo divno dizajniran dvorac. Ima vrata i tornjeve, te je okružen visokim zidovima. Iskopan je čak i kanal oko njega i napunjen vodom. Baš kao pravi dvorac. Sada zapitajmo se sljedeće. Je li ovaj dvorac mogao nastati slučajno, samo udaranjem valova u obalu ili uz pomoć vjetra? Bez da ga dodirne ljudska ruka? Naravno da ne. Dvorac je izgrađen sa takvim detaljima da ga je netko morao konstruisati s namjerom. To je očito zamišljen dizajn, a mi svi znamo da je takav dizajn moguć samo uz posredovanje inteligentnog bića. Takav dizajn ne može nastati slučajno. Tako, kad sada pogledamo prirodu i živa bića u njoj na ovaj način, baš kao što kula od pijeska ne može nastati slučajno, tako ni živa bića na našem svijetu sa svim svojim složenim strukturama nisu mogla nastati slučajno. Krila ptica koja mogu letiti bolje od najmodernijih aviona, ljudsko oko može vidjeti slike bolje od najboljih kamera na svijetu. I čudesna mišićna i skeletna struktura gepard koji može trčati do 140 km na sat. Sve to ne može biti rezultat slučajnosti. Očito je da su sve te stvari namjerno stvorene. Stvoritelj koji je stvorio sva živa bića sa njihovim zabrinjujućim kvalitetima je svemoćni Bog, koji je također stvorio i nas i dao nam inteligenciju da shvatimo sve ove stvari. Dođite da pogledamo nekoliko primjera od milion prekrasnih dizajna u svijetu živih bića. Najveća kopnena životinja na našem planetu je slon, koji teži oko 5 tona. Da bi takvo teško stvorenje moglo hodati, potreban je poseban dizajn. Slonovi moraju hodati jako duge razdane da bi pronašli vodu, te su zato opremljeni nogama koje su čuda inženjerije. Ako bi noge bile malo tanje, one ne bi mogle držati slona. Ali postoji još zanimljivija karakteristika u dizajnu slonova stopala. Ispod petne kosti nalazi se debeli elastični jastuk od masti. Široki potpad pokriven ovim masnim jastukom raspodjeljuje pritisak, a slonova težina se širi ravnomjerno preko njegovih nogu. Zbog toga slonovi su mogućnosti da gaze vrlo lako, uprkos njihovoj težini. Pritisak koji slonovo stopalo vrši na tlo je manji od onoga koji vrši jedna žena koja nosi cipele na visoku potpeticu. Ukratko, ovo je poseban sistem amortizacije dizajniran za slonove. Vidim što činjenica da je taban slona opremljen sistemom jastučića pokazuje postojanje plana.
Sistem je dizajniran na način kako bi životinja bila u najboljoj mogućnosti da hoda. To nam pokazuje da postoji stvoritelj koji je dizajnirao ovaj sistem. Ovo je kreativno umijeće svemogućeg Boga. Ćemo posmatrati pčele. Ova slatka mala stvorenja proizvode ukusni med koji uživamo jesti za doručak i koji je tako dobar za nas. Pčele su mala stvorenja koja žive u kolonijama i radi u harmoniji jedna sa drugom. Milionima godina oni proizvode mnogo više meda nego što im je potrebno, samo za nas. Prije svega, naši mali prijatelji izgrade sačak gdje će pohraniti svoj med. Sačak koje oni izgrađuju su stvarno čudo inženjerije. Pčele koriste pčelji vosak da izgrade stranice sačak. Pčele radnice koriste dobro proračunat metod šestostavne stanice ili šesta guma. Jer je šesta guma oblik za kojeg je potrebna najmanja količina pčelijeg voska, a može pohraniti ogromnu količinu meda. Stotinu pčela radnica se udruže kako bi napravili sačak. Pčele počinju sa gradnjom sa različitih strana i susreću se u sredini kako rade. Najzad izgrađen je besprijekorni magacin za odlaganje meda. Sača je spremna i došlo je vrijeme da se prikuplja materijal za produkciju meda. Pčelari provode i cijeli dan idući od cvijeta do cvijeta u potrazi za novim izvorima hrane. Kada pronađu jedan takav izvor hrane, oni se vraćaju u košnicu i obavještavaju druge pčele. Međutim, pčele su gluhe, stoga oni ne mogu komunicirati jedna s drugom pomoću zvuka. Ipak, pčele i izviđači opisuju put do izvora hrane na takav način da ga druge pčele mogu pronaći, a da se ne izgubi. Kako pčele ostvaruju taj neizgled nemogući zadatak? Ako želite, možemo odgovoriti na to pitanje postavljanjem drugog pitanja. Jeste li ikad pomislili da opišete put do nečega plešući? Vjerovatno ćete reći ne. Međutim, pčele izviđači se vraćaju u košnicu i izvode ples da bi objasnili ostalim pčelama kako doći do izvora hrane. Izviđači tresu svoje tijela neprestano tokom plesa.
Način na koji se kreću podsjeća na oblik broja 8. One nišu svoja tijela oko 15 puta u sekundi s jedne strane na drugu. Ovaj ples je vrlo važan za ostale pčele, jer sadrži sve informacije o udaljenosti izvora hrane od košnice, smjeru i količini. Druge pčele gledaju ples i odmah shvataju upute. Sada je njima vrlo lako da pronađu izvor hrane. Sada zastanimo i razmislimo za trenutak. Da biste pronašli pravi smjer, potrebno je nekoliko matematičkih operacija. Međutim, stvorenja koja to izračunavaju i izvode ove plesove su samo pčele, a ta mala stvorenja daju uputstva plešući u tam svojih košnica. Mi često viđamo ova mala stvorenja dok hodamo ulicom, uživamo u šetnji na selu ili sjedimo u bašti. Ali čak ni mi, ljudska bića, ne bi mogli uspjeti u sličnom zadatku bez posebne obuke ili korištenja tehničkih instrumenata. Sigurno je svemogući Bog taj koji je nadahnuo pčele da proizvode med i da pronalaze puteve na način na koji one to i rade. Jedan ajet u Kuranu kaže: Gospodar tvoj je pčelu nadahnuo, pravi sebi kuću u brdima i u dubovima i u onome što naprave ljudi. Zatim hrani se svakovrsnim plodovima, pa onda ide stazama gospodara svoga poslušno. Iz utroba njihovih izlazi piće različitih boja, koji je lijek za ljude. To je uistinu dokaz za ljude koji razmišljaju. Toliko mnogo lijepih i šarenih stvorenja u prirodi, zar ne? Gotovo kao da su svi oni svjesni toga. Samo pogledajte kako se šepure i hvališu jedni pred drugima. Očito je da su ponosni na njihove boje. Ali čekajte malo, kako su nastale te boje? Odakle dolazi taj sklad boja na živim bićima? Nijanse koje su ljepše nego što bi ih ikad jedan umjetnik na svijetu mogao naslikati. Nisu mogli nastati slučajno, kako predstavnici teorije evolucije tvrde. Hajde da razmotrimo ovo kroz jedan primjer. Boje ne mogu učiniti ništa same po sebi, mogu li? Pogledajte ove boje. One su stvarno žarke i prekrasne. Sada sačekajmo da se ove boje pomiješaju i stvore prelijepu sliku. Vjerovatno ćemo morati pričekati neko vrijeme. U stvari, nema potrebe da čekamo uopšte. I siguran sam da i vi isto mislite. Ove se boje nikada ne bi mogle slučajno pomiješati,
i stvoriti tako divnu sliku. Jasno je da postoji umjetnik koji koristi ove boje koje vidite i koji proizvodi slike. Kad god vidite sliku, znate da ju je naslikao umjetnik. Baš kao što beživotna slika naslikana na komadu papira ne može nastati slučajno, sigurno ni prekrasne boje životinja ne mogu biti proizvedene slučajno. Sve ove boje i dizajni su dokazi da je Bog stvorio ta stvorenja sa velikom pažnjom. Pogledajmo nekoliko primjera da vidimo kako su pametno isplanirane i napravljene ove šale. Leptir. Lijepe šale na leptirovim krilima uvijek privlače našu pažnju. No većina ljudi ne shvataju da te šare također imaju i značenje. Zapravo, vrlo važna poruka sadržana je u dizajnu leptira. Naprimjer, na krilima nekih leptira postoje šare koje izgledaju kao velike oči. Te lažne oči su vrlo važan faktor u obrambenom sistemu leptira. Kad se leptir susretne sa bilo kakvom opasnošću, na primjer pticom u potrazi za obrokom, on potpuno otvara svoja krila. Sada on izgleda kao ogromna životinja. Evo jednog zanimljivog primjera ove taktike u djelu. Leptir stoji na stablu. To je stvarno lak plijen za pticu. Ali u određenom trenutku leptir samo otvori svoja krila i otkriva ogromno oko. To je znak opasnosti za pticu i ona brzo odlazi. Pogledajmo sad prekrasni dizajn očiju na leptirovim krilima. Svi detalji pravih očiju su preslikani na njima. Oblik oka, trepavice, nos, zjenice, pa čak i odraz svjetlosti u zjenicama. Na krilima drugog leptira nalazi se silueta velike životinje koja uključuje detalje kao što su nos, uši, sjena preko očiju, oblik očiju, zjenice i odraz svjetla u zjenicama. Sigurno ovaj dizajn nije proizvod puke slučajnosti, nego je stvoren zbog određene svrhe. Ovaj veličanstveni dizajn na krilima leptira pokazuje nam besprijekorno kreativno umijeće Boga. I svakako, nisu samo leptiri oni koji su stvoreni sa posebnim bojama. Gdje god pogledamo u prirodi, naći ćemo primjere stvaranja koje će nas zadiviti. Divni prizori su Božja kreativna umjetnost koja se oslikava u njegovim stvorenjima. Čudesna biblioteka. Sada ćemo govoriti o nečemu u našim tijelima što je premaleno da bi se moglo vidjeti. Naučnici ga zovu DNK, ali prvo razmotrimo primjer koji će olakšati da razumijemo šta je DNK. Predmet našem primjeru su slova i riječi. Mi znamo da su riječi sastavljene od slova, ali ova slova sigurno nisu stvorili riječi same po sebi slučajno. Napravimo eksperiment da vidimo šta se dešava. Ovdje su neke male oznake sa brojem ili slovima napisane na svakom. Ako želite, možemo ih gledati dugo vremena.
Mislite li da se ta slova i brojevi ikad mogu spojiti i formirati razumljivu rečenicu? Sigurno ne. Hajdemo korak dalje i bacimo male oznake na pod nesumično. Mogu li sad napraviti razumljivu rečenicu? Nikada. Koliko god uporno pokušavali, to je sasvim nemoguće. Zamislite da smo se umorili od pokušavanja i da smo napustili prostoriju na 10 minuta. Kad smo se vratili nazad, pronašli smo bilješku govoreći: "Zdravo, kako ste? Šta biste pomislili?" Mi bi odmah znali da se slova nisu složila sama. Bilo bi nam očito da je netko došao i poredao ih jedno po jedno da bi stvorio rečenicu sa smislom. Ovaj primjer dokazuje nam pravilo: kad god je nešto napisano sa značenjem, nekoga je morao napisati. Sada, ispitajmo DNK sa ovim pravilom na umu. U 20. stoljeću naučnici su pronašli neka važna otkrića. Otkrili su da se ljudsko tijelo sastoji od 100 trilijuna sićušnih ćelija. Te ćelije su previše male da se vide golim okom, ali ako ih pogledamo pod mikroskopom, vidimo nešto drugo, prilično nevjerovatno. U središtu svake ćelije nalazi se zapisan plan koji određuje karakter ne samo ćelije, već svih organa u tijelu. Naučnici to zovu DNK. To je dugi lanac molekula koji liči na ljestvice. Zapravo, DNK se abecedno sastoji od 4 slova: A, T, C, G. A je jednako adeninu, T je jednako tiaminu, C je jednako citozinu, a G je jednako guaninu. Oni su kodirani tako da DNK jedne ćelije sadrži dovoljno informacija da ispuni enciklopediju od milion stranica. Sve je u njoj napisano: boje vaših očiju, oblik obrva, boju vaše kose, veličina nosa, boja kože, oblik lica i svojstva vaših ćelija. Jeste li primijetili, u DNK jedne ćelije ne postoji samo jedno slovo, jedna rečenica ili jedna knjiga, već ima dovoljno informacija koji su sadržane u njoj da ispune sve enciklopedije u ogromnoj biblioteci. Naučnici su izračunali da količina DNK koja bi mogla stati u čajnu kašikicu mogla zadržavati sve podatke sadržane u svakoj knjizi koja je ikad bila napisana na svijetu. Zaista, tako zadivljujuća struktura ne može nastati slučajno. Baš kao što jedna napisana rečenica dokazuje da ju je neko napisao, tako je enciklopedija puna znanja sadržana u DNK dokazuje nam bez sumnje da Bog postoji. Zaključak. Naučili smo neke važne činjenice u ovom filmu. Vidjeli smo kako se lako slonovi kreću uprkos njihovoj ogromnoj težini, zahvaljujući njihovom posebnom dizajnu. Vidjeli smo kako pčele komuniciraju jedne sa drugom plešući, izvode matematičke operacije poput ljudskih bića i proizvode med. Vidjeli smo kako su životinje dizajnirane s takvom prekrasnom ljepotom i detaljima. I vidjeli smo da je toliko znanja unešeno u naša tijela koliko bi bilo dovoljno da se ispune sve enciklopedije u nekoj biblioteci. Ali osim svega toga, postoji jedna stvar koju ste naučili u ovom filmu i koju bi uvijek trebali imati na umu. Svako živo biće je dokaz Božijeg kreativnog umijeća.
Ispitali smo samo nekoliko stvorenja ovdje, ali stvarno bismo trebali razmisliti o tome kako je svako stvorenje u prirodi savršeno stvoreno. Zaboravite da kad gledamo lijepu sliku, ne treba da hvalimo samu sliku, nego umjetnika koji ju je stvorio. Suočeni sa čudesnim stvaranjem u svijetu prirode, moramo slaviti stvoritelja koji je napravio sve i otkrio nama. Svako stvorenje na zemlji je dokaz njegove moći i kreativne umjetnosti. Bez sumnje je svemogući Bog onaj koji nas je stvorio, voli nas i daje nam sve naše neizmjerne blagoslove.